Dobrodošli u novu emisiju Dobro je činiti dobro. Raduje nas što ste ponovno uz nas i što ćete se u sljedećih pola sata informirati o karitativnim aktivnostima. U današnjoj mozaičnoj emisiji donosimo dva priloga kolegice Olivere Dimač, koja je pratila aktivnosti Caritasa Bosne i Hercegovine, a posjetila je i humanitarnu karitativnu organizaciju Kruh Svetog Ante. Pratili smo i događaj u Zagrebu gdje je održan koordinacijski sastanak u svezi s projektom Život s demencijom koji u Bosni i Hercegovini zajedno provode Caritas Mostar i Caritas Banja Luka. Kad smo već kod Caritasa Banja Luka, recimo da će nam kratak osvrt na prošlu godinu u današnjoj emisiji dati direktor ove karitativne organizacije, monsignor Miljenko Aničić. I danas s nama u rubrici Bog i ljubav, Deus Caritas Est, promišlja don Željko Majić. Ostanite u našem društvu. Kako već rekao smo, kratak osvrt na prošlu godinu i aktivnosti koje je provodio Caritas Banja Luka čućemo od direktora ove karitativne organizacije, monsignora Miljenka Aničića. Caritas biskupije Banja Luka je prošlu godinu provodio svoje redovite projekte i moram reći to je bilo 35 godina postojanja i rada Caritasa i eto, baš u tom periodu smo i otvorili naš dječji vrtić. To je naš najnoviji projekt i Bogu hvala, taj vrtić se puni. Imamo sad negdje blizu 50 djece jasličke dobi najvećim dijelom. A evo, očekujemo i interes roditelja velik, tako da će biti još, tako da ćemo ga, nadam se, u sljedećim mjesecima popuniti. Što se tiče naših planova za budućnost, ja bih rekao da smo mi malo sagledali situaciju koja kako danas jest u svijetu. S tog razloga nismo planirali nekakav novi projekt, pogotovo ne nekakve građevinske radove, nego nastojimo biti možda još više od pomoći ljudima koji su u potrebi, počevši od pomoći za preživljavanje. Jako puno, jako veliki pritisak za tom vrstom pomoći, tako da ćemo usmjeriti naša sredstva koja uspijemo dobiti, usmjerit ćemo upravo u tom pravcu. Ipak svaki puta smo mi i do sada reagirali na situaciju kako ona jest, tako i sada evo, vidim da morat ćemo postaviti prioritete. A taj prioritet je za nas ipak ova teška godina koja je i za nas, a isto tako i godina koja je pred nama, za koju najavljuju da donosi sa sobom i daljna velika iskušenja. U Zagrebu je održan koordinacijski sastanak predstavnika projekta Život s demencijom koji u Bosni i Hercegovini provode Caritas Mostar i Caritas Banja Luka. Opširnije u prilogu. U Zagrebu je 24. siječnja 2023. godine održan koordinacijski sastanak projekta Život s demencijom. Ovaj sastanak je bio prilika za sagledati što je učinjeno u prva tri mjeseca projekta. Projekt financijski podržava Renovabis, inicijativa solidarnosti njemačkih katolika s narodom u srednjoj i istočnoj Europi uz podršku Caritasa Graz i Linz iz Austrije. Kao što je bilo i u slučaju prvog projekta kojim se željelo pomoći osobama s demencijom u Bosni i Hercegovini, ne zaboravi, i u novom projektu Caritasu Banja Luka i Caritasu Mostar velika podrška su austrijski Caritasi. U ovom projektu za osobe oboljele od demencije surađujemo s Caritasom Mostar i Caritasom Banja Luka, jer su obje organizacije skoro 30 godina naši pouzdani i dobri partneri, te smo zajednički uspjeli mnogo dobrog učiniti za osobe u potrebi. Nadamo se nastavku dobre suradnje i u ovom projektu, kroz koji ćemo pružiti podršku osobama s demencijom i njihovim članovima obitelji. Nedavno smo krenuli u realizaciju druge faze ovog projekta. I to je dobro, jer smo u tri godine prve faze uspjeli izgraditi strukture prilagođene potrebama osoba s demencijom, koje u narednom periodu možemo dodatno razvijati.
Sastali smo se danas projektni tim Caritasa, Grad Caritas, Linz, Mostar i Banja Luka, budući da projekt Život sa demencijom je započeo 1.10. prošle godine, da se dogovorimo i nastavimo i uskladimo prije svega naše aktivnosti kako ćemo dalje nastaviti i sve s ciljem da poboljšamo životne uvjete osoba sa demencijom i njihovim članovima obitelji. Ciljevi projekta su poboljšanje znanja o demenciji i pomoć članovima obitelji u ophođenju s ovom populacijom, posudba pomagala i prilagodba životnih prostora, te informiranje šire i stručne javnosti o demenciji. Ovaj će projekt u Bosni i Hercegovini zajednički do 30. rujna 2025. provoditi Caritas Mostar i Caritas Banja Luka. Više informacija možete pronaći na Facebook stranici projekta Život s demencijom. Kroz projekt Your Job kojeg financira Europska unija u okviru programa prekogranične suradnje Bosna i Hercegovina, Crna Gora, daje se potpora zapošljavanju mladih ljudi. Nositelj ovoga projekta je Caritas Bosne i Hercegovine, a realizira ga sa svojim partnerima. Na temu primjena pasoša kompetencija za zapošljavanje mladih u Sarajevu je održana trodnevna radionica. Caritas Bosne i Hercegovine sa svojim partnerima u sklopu projekta Your Job daje potporu zapošljavanju mladih. Riječ je o projektu prekogranične suradnje Bosne i Hercegovine i Crne Gore, kojeg financira Europska unija. Na temu primjena pasoša kompetencija za zapošljavanje mladih u Sarajevu je održana trodnevna radionica na kojoj je sudjelovalo 18 odabranih osoba iz Bosne i Hercegovine i Crne Gore, a koje su se prijavile na javni natječaj. Cilj je da osposobi osobe koje radi sa mladima, bez obzira da li se radi u školama, zavodima, zapošljavanjem, pri nevladnim udrugama, da ih se osposobimo kako bi oni mogli biti bolji savjetnici za zapošljavanje mladih kasnije u svojim lokalnim sredinama. Studionici će nakon obuke steći vještine pripreme pasoša kompetencija za mlade koji traže zaposlenje i zajedno s njima u svojim sredinama organizirati obuke te napraviti najmanje 20 pasoša kompetencija i tako omogućiti mladim veće šanse u zapošljavanju. Mi osposobljavamo savjetnike za primjenu pasoša kompetencija u radu sa mladima. Znači, naša grupa je grupa budućih savjetnika. Pasoš kompetencija je jedna metodologija koja pomaže savjetovanoj osobi, jednom mladom čovjeku, da prepozna koje su to kompetencije koje on ima, koje možda nije stekao za vrijeme školovanja, koje je možda stekao jednostavno tipa u svojoj obitelji, u svojoj zajednici, u župi, tako reći, znači koje su, nešto što je on naučio dodatno, kako upravljati vremenom, kako se funkcionira kućni proračun. Sve su te kompetencije koje možda nemate vi negdje na papiru zabilježene, ali ih posjedujete. E sad, pasoš kompetencija kao instrument može biti podrška mladim ljudima i nevezano za dobu, u ovom kontekstu našem je mladim ljudima, podrška prilikom zapošljavanja, odnosno prilikom pripreme za razgovor za posao. Jednostavno osoba izlazi osnaženija, ojačana, osviještena o svojim kompetencijama. Što se tiče lično mene, ovo je jako značajna obuka, posebno za moj dalji lični razvoj. Što se tiče pasoša kompetencija, ja sam imala priliku da uvidim neke svoje vještine za koje nisam znala da imam, kako bi ih dalje mogla da nadogradim, a naravno da to znanje i iskustvo prenesem drugim ljudima. Ovaj projekat za mene itekako predstavlja jedan veliki izazov, jer smatram da pasoš kompetencija itekako ima jednu dodatnu dimenziju prilikom zapošljavanja mladih, jer prilikom same izrade pasoša kompetencija mladi već stiču neke kompetencije javnog predstavljanja, komunikacijskih vještina i zapravo govoriti o sebi, što je smatram nekad uvijek jako teško, u stvari uvijek jako teško. Dolazim ispred udruženja Plus Ultra iz Sarajeva smo i u suštini mi se bavimo zapošljivosti mladih, tako da generalno u svakodnevnom radu radimo sa grupama mladih ljudi i pokušamo nekako povećati njihovu zapošljivost. Ova edukacija je posebna prilika za mene u smislu da steknem alat, nekako na taj način ja to vidim, da steknem alat koji mogu kontinuirano koristiti, koji je provjeren i radi i koji pozitivno utječe na razvoj mladih osoba. Ja dolazim ispred internacionalne humanitarne organizacije Islamic Relief Bosna i Hercegovina, pa vjerujem da ovakve edukacije imaju
jedinstvene su, imaju mnogo više koristi upravo zbog trendova u Bosni i Hercegovini, odlazaka mladih i nemogućnosti formalnog obrazovanja da odgovori na te aktualne trendove. Upravo neformalna edukacija treba da bude strategija borbe protiv brain draina i mislim da i organizacije iz koje ja dolazim i Caritas dijeli te vrijednosti koje pokušavaju na neki način pomoći mladim ljudima da ostanu u Bosni i Hercegovini. Koliko mislite obuhvat mladih ljudi ovim projektom? Pa negdje je predviđeno da ćemo uspjeti oko 500 mladih ljudi kroz različite vidove aktivnosti. Recimo, već trenutno ima objavljen poziv za one mlade koji su zainteresirani, odnosno imaju neku ideju poslovnu koju bi željeli da provedu u djelo. I onda nakon toga ide neka kratka obuka i tim mladima koji budu na toj obuci ćemo omogućiti da se prijave dodatno za neki iznos od nekih 10.000 maraka kako bi pokrenuli svoj biznis, svoju tvrtku ili već što. Imali smo vrlo dobra iskustva iz prethodne faze ovog projekta. Imamo trenutno negdje od tih 20-ak biznisa otvoreni kako na području Banja Luke, tako Hercegovine, konkretnije Mostara i Čapljine, tako da i to nam je dobro iskustvo iz prethodnog perioda. Pored toga, vidjet ćemo znači, da svim ovim sredinama u kojima radimo, sad se fokusiramo ova regija od Sarajeva do ne znam, Mostara, Trebinja, pogranični dio sa Crnom Gorom, da pokrenemo i različite treninge za jačanje vještina mladih ljudi, da ih dodatno osposobimo jeli, kako bi spremniji nakon završetak nekog školovanja bili za tržište rada. Vi ste nositelj projekta, imate partnere? Da, Caritas Bosne i Hercegovine je nositelj projekta i u Bosni i Hercegovini i u Crnoj Gori. Radimo ga u suradnji sa Caritasom Barske nadbiskupije. A naša Olivera je posjetila i humanitarno-karitativnu organizaciju Kruh Svetog Ante. Tri pučke kuhinje humanitarno-karitativne organizacije Kruh Svetog Ante, dvije u Sarajevu i jedna u Varešu, znak su njihova identiteta, kaže ravnatelj fra Petar Kerajca. Sve više ljudi u potrebi, a oni svakodnevno podijele oko 400 obroka ne gledajući na vjeru i naciju. Ja sam peta godina tu, kako radim. Eto, toliko sa korisnicima i sa ti. Prva godina je bila malo teška dok sam se ja privikla na ovaj rad, na ovo sve to korisnika, ali sad je to sve puno lakše, ide. Naučili smo s njima da komuniciramo njihove probleme, da saslušamo, rješavamo, pomognemo im koliko mogu, jer ovdje niko nije došao, ništa ima, ništa nema, nego što im je baš potreba. Pored želje za pomoć domaćem stanovništvu, u proteklom razdoblju uspješno su proveli i akciju prikupljanja pomoći za stanovnike Ukrajine, za koju je otpremljeno 20 tona pomoći. Iz Zagreba smo preko naše ispostave i podružnice u Zagrebu i zauzetosti fra Stipe Karajice poslali 20 tona hrane, većinom je to su konzerve, mesni proizvodi, gotova jela, higijenske potrepštine i tople deke. Tako da je fra Stipo preuzeo na sebe brigu nabavka, kupovine, skladištenja, utovara i prevoza hrane. Nažalost, bilo nam jeftinije pozvati kamion iz Ukrajine nego li iz Bosne i Hercegovine ili Hrvatske. Ali to je projekt naše provincije Bosne i Srebrenine. Tako da ja svima onima koji su sudjelovali, posebno naši kolege Franjevci koji pastoralno djeluju u Bosni i Hercegovini, Hrvatskoj, Austriji, Australiji, Nizozemskoj, Njemačkoj su svesrdno sa svojim vjernicima izišli u pomoć, tako da smo to ostvarili. Kap dobrote, pomoć nadarenim studentima, još jedan je od poznatih projekata ove humanitarne organizacije. Ove akademske godine stipendiraju njih 25, a za šestero omogućeno je stanovanje u njihovom Franjevačkom studentskom centru u Sarajevu. Među njima smo dali stipendiju jednome sinu grko-katoličkog svećenika iz Banja Luke koji zbog rata u Ukrajini je morao prekinuti teološki studij pa sada studira ovdje u Sarajevu, pa evo i njime smo uputili stipendiju jednu ili bilo kome drugom, eto navode samo jedan od tih slučajeva, tako da nam je uvijek radost kada možemo druge pomoći i ovim putem zahvaljujem svima onima koji sudjeluju u tom projektu Kap dobrote. Također i Božićni bazar ambasadora i njihovi obitelji koji djeluju u Bosni i Hercegovini su nam pomogli djelomično u nabavci stipendija. Naš veliki dobročinitelj uvijek je fra Perica Vidić koji svojim
radom i slikama pomaže noko koliko može, a uvijek je spreman i izdvojiti svoja sredstva da bi bio oni blizu onima koji žele studirati i nešto u životu postići. Sve dok je dobročinitelja i ljudi dobre volje, spremni smo pomagati one kojima je to potrebno, naglašava fra Petar. Negdje sam pročitao jednu prekrasnu misao koja kaže da nije siromaha ni sunce ne bi grijalo. Pa evo ove hladne zimske dane, ja se nadam da naši ljudi, ne samo ljudi u ovoj našoj zemlji Bosni i Hercegovini, nego bilo gdje, neće biti sami jer uvijek će se naći netko ko će im izići u izići u susret. Ja sam uvijek najsretniji kada netko dođe ili nazove pa kaže ne treba mene, ali znam kome treba. Tako da, dakle, ima ljudi koji su spremni pomagati. A za kraj smo ostavili i jednu zanimljivost iz Caritasa Mostar, odnosno iz Caritasova doma umirovljenika Emaus u Potocima kod Mostara. Ako mislite da su boravci u domovima umirovljenika dosadni i monotoni, grdno se varate. Najbolje vas može razuvjeriti gospodin Ivan iz Caritasova doma umirovljenika Emaus. Ivan osmišljava dan na sebi svojstven način. Nakon doručka slijedi tjelovježba u prostranom vrtu ili manjem atriju u domu, šetnje naseljem, a potom društvena igra sa socijalnom radnicom ili voditeljicom doma. Tijekom našeg boravka zatekli smo ga u gradnji tornja. Rekao nam je da svaki ovaj dio tornja čini jedan dio njegovog života. Kaže da ga je gradio dio po dio, a sada vadi dio po dio. U tome trenutku Ivan se nasmija i reče: polako, bitno je da, iako se izdvaja dio po dio, toranj i dalje stoji. Ivane, svaka čast i samo hrabro. Svima vama, poštovani i dragi gledatelji i slušatelji Radio Televizije Herceg Bosna, iskren pozdrav i Božji blagoslov. Nalazimo se u vremenu liturgijske godine koje jednostavno nazivamo vrijeme kroz godinu. Ovo vrijeme prekinut će se uskrsnim ciklusom od čiste srijede do svetkovine duhova. Oni koji redovito dolaze u crku, osim saznanja iz vjeronauka, tumačenja svećenika u propovijedi i ili osobnog zanimanja, mogu razlikovati liturgijska vremena i po boji misnoga ruha koje svećenik odjeva. No, kako ovo razmišljanje nema za cilj tumačenje liturgijskih boja, samo kao svojevrsnu podlogu za razmišljanje, kratko se zadržavam na zelenoj boji koja se odjeva u ovom liturgijskom vremenu. Recimo odmah da zelena boja u sebi sadrži simboliku nade, pa označava hod u vjerničkom životu prožet pouzdanjem u Božju providnost. Ona označava i put dozrijevanja. Kršćanska je liturgija zelenu boju liturgijskog ruha odabrala za slavlje u kojima crkva ne proslavlja neki posebni vid Božjega dijela spasenja, nego spasenjem obilježava svoj hod kroz vrijeme. Zelena boja tako predstavlja crkvu koja raste u vremenu, dozrijeva i teži k punini. Dozrijeva snagom životnog soka koji joj se daruje milošću duha. Crkva na zemlji trajno živi svoj put zrenja. Njezin će zreli plod biti ubran u novome životu. Dakle, živimo u milosnom vremenu zrenja. Ovo kratko tumačenje poruke liturgijske boje vremena kroz godinu vodi me da s vama danas razmišljam o vjerničkom hodu koji je treba biti prožet pouzdanjem u Božju providnost i da smo mi ta crkva koja mora rasti u vremenu, dozrijevati i težiti k punini. Vjerujem da smo često čuli, a ne mali broj i sam tako moli, kako kod blagoslovne molitve prije jela izgovaramo i ove riječi: Bože, blagoslovi nas i ove darove koje ćemo blagovati
i providi onima koji nemaju. To što molimo prije jela je ne samo pohvalno, nego očituje i našu vjeru u kojoj ispovjedamo da je sve što imamo Božji dar, Božji blagoslov, jednom riječju Božja ljubav prema nama. U tom istom dahu i duhu molimo da se Božja ljubav očituje prema onima koji ispred sebe na stolu ili kod sebe nemaju ono što molitelj ima. No, zadovoljiti se tim stupnjem vjere, misliti da sam ispunio svoju vjerničku dužnost jednim molitvenim zazivom, čini mi se skroz pogrešnim, da pače i pogubnim. Zašto? Umjesto moga tumačenja, evo riječi apostola Jakova. Draga braćo i sestre, što koristi ako tko veli da ima vjeru, a ne čini dobra djela? Zar ga takva vjera može spasiti? Ako su vam koji brat ili sestra bez svakdašnje hrane i odjeće, a vi im kažete, idite u miru, utoplite se i najedite se, ali im ne date hranu ni odjeću, od kakve im je to koristi? Tako je i s vjerom. Ne rodi li dobrim djelima, mrtva je i nekorisna. Netko bi naprotiv mogao reći, ti imaš vjeru, a ja imam djela. Ali ja kažem, dokaži mi svoju vjeru odvojeno djela, a ja ću tebi dokazati svoju vjeru djelima. Zar još misliš kako je dostatno vjerovati da postoji samo jedan Bog? Dobro je to vjerovati. I zlodosi u to vjeruju i dršću. Kad ćeš već jednom naučiti šuplja glavo da je vjera bez djela beskorisna? Dakle, moliti vjerovati da je od Boga sve i da je u Bogu sve moguće bez suradnje s tom svemoći, bez da budemo oruđe u rukama svemogućega, njegova providnost je vjera razine, da se poslužim riječima svetog Jakova, šuplje glave, u kojoj je veliki propuh. Molitva, bila ona zazivna, zahvalna ili hvalbena, ako vjernika ne potiče da čini ono što moli, kao i vjera koju ne potvrđuju dobra djela, je nekorisna. Više je nego jasan sveti Jakov. Stoga mi se čini nužnim osvrnuti i na drugu izdvojenu misao, a to je da se crkva, onda i svaki njezin ut, ne smije ustručavati i priznati da je u vjeri nezreo. U tom duhu valja nama svima zahvaliti Bogu na ovom milosnom vremenu kroz godinu u kojem smo pozvani da snagom Duha Svetoga u vjeri rastemo, dozrijevamo i težimo k punini, da našu vjeru očituju djela, a ne da raznim bojama, pa onda i liturgijskim i molitvenim zazivima prikrivamo unutarnju nezrelost, trulost i zahrđalost. Prisjetimo se Isusove jasne poruke pismoznancima u slici objeljenih grobova koji izvana izgledaju lijepi, a iznutra su puni mrtvačkih kostiju i svakojake nečistoće. Ili, ako nam je bliže, posvijestimo što biva s nagrizlom i zahrđalom materijom koju bez prethodnog čišćenja raznim bojama premazujemo. Do sljedećeg javljanja želim vam i od Boga molim Božji blagoslov očitovan u djelima ljubavi. Bog je ljubav i koji ostaje u ljubavi, u Bogu ostaje i Bog u njemu. Hvala vam poštovani gledatelji na praćenju, a mi se ako Bog da vidimo za 2 tjedna. Do tada nam ostanite dobro i činite dobro, jer dobro je činiti dobro. Srdačan pozdrav!